Zračna uzbuna je na snazi satima. Zato i nosim ovaj zaštitni prsluk. Prema informacijama, cijelu Ukrajinu nadlijeću ruski strateški bombarderi Tupoljev, koji su poletjeli iz regije Kaspijskog mora i ispaljuju krstareće projektile na mete u Ukrajini. Čuli smo da su najmanje dva projektila presretnuta na području Kijeva. Na jugu u Odesi i Mikolajvu presretnuto je više dronova. Najmanje jedan uspio se probiti do grada Vinicije i pogoditi tamošnju elektranu. Zaporižija je iz noći u noć meta projektilskog sistema S-300. Riječ je o starijim, manje preciznim projektilima od krstarećih ispaljenih na druge dijelove Ukrajine, u suštini o protuzračnom sistemu prilagođenom kako bi gađao mete na tlu. Uprkos slabijoj preciznosti, i dalje je razoran, kao što smo vidjeli na brojnim snimcima. Zbog svega ovog, predsjednik Zelenski sve češće traži sofisticirane protuzračne sisteme za Ukrajinu, ističući da je to apsolutni prioritet.